Slučaj dječje bolnice Srebrnjak daleko je od završetka. U posljednje dvije godine ta nekad ugledna ustanova postala je središte brojnih afera. Smjene pa imenovanja šokiraju javnost. I dok je bivši gradonačelnik provodio samovolju, novi pokazuje nesnalaženje. Ja osobno mislim da je ovo sad moment, ova situacija sa Žalac, sa ravnateljem SAFU-a, da ova priča bi trebala biti prekretnica, da se više ne smije događati takve stvari. Da ovaj projekt mora dovršiti ekipa koja ga je stvorila. Za nekoliko dana bit će točno dvije godine kako je docent Boro Nogalo smijenjen s mjesta ravnatelja dječje bolnice Srebrnjak. Smijenila ga je nelegalno Bandićeva ekipa. Od tada do danas Srebrnjak je bolnica slučaj. Dužnost svakog građana Republike Hrvatske koji zna za neke nepodopštine i koruptivne radnje, naročito u situaciji kad vas neko na takav način zlostavlja i na neki način pokušava čak i vrbovati koruptivno i tako dalje, dužnost svakog građana Hrvatske prijaviti određene koruptivne radnje. Mi to radimo. Svi ti izbori upravnih vijeća, VD-a i različitih ravnatelja, svi ti skandali i blamaže predstava su za javnost, kaže Nogalo, iza kojih je danas ostala devastirana bolnica. Mi smo pred bankrotom, da se razumemo. Dječja bolnica Srebrnjak, ako gledamo sa pozicije financijskog poslovanja, mi smo ostavili bolnicu gotovo na nuli. A sad je minus negdje oko 40 milijuna kuna minus, s tim da je već uloženo 20 milijuna kuna od strane grada Zagreba u saniranje svih tih dugova itd. Ja vas sad pitam, zašto svi šute, zašto se ne pravi financijska revizija, ko je sve sudjelovao u tom minusu? Od uspješne bolnice Srebrnjak se Dode Nogalo pretvorio u bankomat. Posljednji financijski izvještaj otkriva detalje kako se trošio novac. Samo za prvih 9 mjeseci sa odvjetničke usluge potrošeno negdje oko 800.000 kuna da bi se optužilo nepodobne za njih, mene i moje kolege. Nakon moje smjene, nova VD ravnateljica kupuje računovodstveni softver, nepotrebno jer smo imali softver koji jako dobro funkcionirao i on je koštao negdje oko 250.000 kuna. To je samo kupovina. Održavanje tog softvera samo za 10 mjeseci ove godine je negdje oko 300.000 kuna. Sve su to nepotrebno bačeni novci. I onda outsourcing za javne natječaje, iako imamo službu za javne natječaje, iako u 23 godine nikad nismo koristili outsourcing za takve stvari, on košta negdje ove godine negdje oko 300.000 kuna i toga ima jako puno. Ono što je za doktora Nogala apsurdno u cijeloj ovoj priči je to da dio Bandićeve ekipe i dalje djeluje iz Sjene. U gradskom uredu su ostale tri osobe koje su direktno bile umiješane ove dvije godine u sve ove manipulacije i ove protuzakonite radnje oko dječje bolnice Srebrnjak. Zbog nezakonitih radnji na Srebrnjaku u Remetincu je završila i Jana Stavljenić-Rukavina, dugogodišnja suradnica Milana Bandića. Njezine su pak suradnice ostale, kaže Nogalo, u blizini novog gradonačelnika. Ekipa koja je dovela do toliko velikog minusa, ekipa je do milijunskih troškova za odvjetnike, za outsourcinge, za puno toga, oni i dalje su upravi bolnice, oni i dalje kontroliraju procese i de facto se ništa promijenilo, ni zato bolnica stagnira. Bolnica je tu gdje je. Za sve one koji su ove dvije godine lovili u mutnom, Nogalo i njegova ekipa kažu imaju dokaze. I sve što se događa oko Srebrnjaka, događa se kako bi se moćna ekipa domogla 60 milijuna eura vrijednog evropskog projekta. Koga ste točno detektirali, koga vi danas detektirate kao glavne krivce koje stoje iza ove priče? Puno je. Dakle, to je jedna cijela grupacija ljudi. Mi smo prijavili otprilike 20 imena. Iz tih 20, Olafu smo prijavili 20 imena. I svako ime smo otprilike definirali šta je čija uloga u svemu tome. Pa to je lobi, dakle, jaki lobi u Hrvatskoj, cijeli tim koji stoji iza toga, to je ekipa iz grada Zagreba, Milan Bandić, Jelena Pavlović-Vukičević, Ana Stavljenić-Rukavina, Ređepi, to je gro te ekipe iz grada Zagreba, onda dio ekipe iz Medicinskog fakulteta u Zagrebu, akademici, dakle, jedna cijela ekipa ljudi koji se uopće ne bave pedijatrijom, koji nemaju pojma o ovom projektu. Vi morate shvatiti da su vrlo moćni ljudi uključeni u preuzimanje Srebrnjaka, preuzimanje tog projekta iz Brestovca i svega ostalog. Dakle, to je jedan moćan lobi. Taj moćan lobi je doveo do toga da svi šute.
Taj moćan lobby je doveo do toga da ja 2 godine zajedno sa javnosti, sa medijima, borim se i svi znaju, dakle, cijela javnost zna što se događa na Srebrnjaku. I ništa, na kraju nema epiloga. Na kraju svaki izbor završi sa fijaskom, sa blamažom i tako da. Vidit ćemo kakav će biti sa šest izbor. Cijelo to vrijeme Nogolov tim Olafu uredno dostavlja dokumente koji dokazuju da je mnogo sumnjivih radnji bilo i prije, da su vezane i uz pripremu samog evropskog projekta. Ključni ljudi u SAFU su pokušavali na mene utjecati prema određenim dobavljačima i ključni ljudi su na mene pokušavali utjecati da se sami kriteriji spuste, da sami ugovor bude labav, pa da se onda puno toga traži na vantroškovničkom nivou. I za svega toga ja nisam htio pristati i naravno da se onda dogodilo to što se dogodilo. Dakle, to odgovorno tvrdim i to zato imam cijena građevinskog dijela 13 milijuna veća nego što je predviđena, gdje se dogovorilo da iz medicinske opreme da se dio ide u građevinski dio. Dakle, puno toga se događalo što je proceduralno dvojbeno i što upućuje na to da se određene stvari išle prema tim koruptivnim pričama. I u samom SAFU? U samom SAFU. Sama priča oko SAFU je priča Gradski ured za javnu nabavu. Dakle, duboka povezanost između Gradskog ureda za javnu nabavu i SAFU-a. I po principu, ja mislim, rotora, jer sad šta se sve radilo preko europskih fondova, treba se raditi dječja bolnica za Srebrnjak. Dakle, pokušali su na neki način mene instrumentalizirati, dakle, u samim, ajmo recimo, namještanjima, u samim spuštanjima kriterija, u samim pokušajima da se naprave ugovori sa vantroškovničkim određenim pričama. Ja na te stvari nisam nikada pristao, niti sam želio pristati. Naravno, to sve nije bilo eksplicitno, ali u svakom slučaju da je ta priča išla prema tom dijelu. I vi ste to prijavili i DORH-u? Mi smo to prijavili DORH-u. Ne postoji u Hrvatskoj, hrvatskom zdravstvu, hrvatskoj medicini veći projekt od dječje bolnice Srebrnjak. I nije ga dodjeljivala vlada, nije ga dodjeljivala ministarstva, nego ga je dodijelio ga je Brisel. 27 država članica su glasovale za taj projekt. I taj projekt ne smije propustiti. Sada je jasno da evropski novac neće tako lako prolaziti ispod radara institucija Evropske unije. I to je ono što bivšem ravnatelju Bori Nogalu uljeva nadu u slučaju Srebrnjaka. Su šuti. Dakle, jeste čuli neku izjavu da je rekao nešto ministar znanosti, iako je projekt ide preko ministarstva znanosti? Jeste čuli da je nešto rekao ministar zdravstva, iako zna da je ludost da specijalizant dođe za ravnatelja? Bez obzira što on kaže da grad Zagreb je vlasnik, on može, ne može se. Takve se stvari ne smije događati, da se razumije. Jeste čuli bilo ko iz vlade ima nekakav svoj stav? Ja razumijem one koji žele ukrasti. Ali ja ne razumijem oni koji šute. O svim optužbama koje je iznio docent Boro Nogalo, imali smo namjeru razgovarati s čelnim ljudima grada. Na pitanja nismo dobili odgovore. Nastavit ćemo pitati i dalje, jer ono što javnost očekuje jest da priča o Srebrnjaku napokon završi i da se dokaže tko u ovoj priči laže, a tko govori istinu.